Gospodine Tordinac, evo, vi ste trener kod U19, kod Tenis Borussia. Možete nam reći nešto o ovome klubu, zasigurno jedan prepoznatljivi klub u Berlinu? Klub je, što se tiče tradicije, jedan od pripada u samom vrhu nogometa u Berlinu. Naravno da su Hertha i Union ispred nas, ali što se tiče razvoja mladih igrača, mi smo možda jedan od najjačih klubova u Njemačkoj. Dugo godina radite sa mladim pogonima, mladim igračima u Berlinu. Recite nam nešto, kako je u stvari počela vaša nogometna karijera? Pa ja sam počeo kao trener daleke 2002. znači prije 15 godina u Herti Zellendorf, jer mi je sin tamo počeo igrati nogomet i onda na nagovor prijatelja pristao sam i uhvatio se toga posla, i tako kako su godine prolazile to me sve više zanimalo, interesiralo, tako da sam onda upisao isto i nogometnu školu u nogometnoj akademiji u Zagrebu, položio B licencu i evo sada mi je ostao još jedan ispit za A licencu i mislim da ću uskoro imati onda i to završeno. I vi ste se sami bavili aktivno nogometom? Pa 91. sam došao u Njemačku i onda naravno kao stranac kojeg je pogodio rat u Hrvatskoj, igrom slučaja došao sam za Berlin radi moje familije s mamine strane, i onda pošto sam imao barijeru jezičnu, logični slijed je bio da idem u Kroaciju, u Berlin, tamo sam igrao nogome do 94. da bi onda potom prešao u Hertu Zellendorf jednu godinu i onda nakon toga u Berlina Sportverein 92. isto jednu godinu u Verbandsligi, i nakon toga sam završio relativno rano karijeru i tako kao što sam rekao već 2002. sam već počeo s trenerskim poslom i sve do danas bavim se time. Berlinski nogometni savez ima registriranih igrača možda koliko cijela Hrvatska. Zasigurno nije lako biti trener, evo, veliki su izazovi, traže se, moderna su vremena, drugim riječima, odnosno što je danas to posebno što mora jedan trener imati, evo, da bi bio u ovako velikom klubu? Pa na prvo igra više faktora za takvo nešto, ali prvo moraš voliti nogomet da bi pod broj jedan to htio i želio. Moraš puno odvajati vremena za takvo nešto i na posljedku moraš se školovati. Naravno, edukacija je jako bitna u tome svemu, i da bi uspio, naravno, svaki trener ima svoju filozofiju, moraš ipak nešto i znat i kao igrač i kao trener da bi u tom sportu bio uspješan. A iskustvo tu igra jednu važnu ulogu. Evo, spomenuli ste klubove koje ste već prošli kao trener, no da se vratimo ovo, spomenuli ste licencu, polažete u kod Hrvatskog nogometnog saveza u akademiji njihovoj u Zagrebu. Možete nam reći koja je to procedura, dokle ste došli i da li je to težak posao doći do vrha, do te A licence? Pa jako je teško u biti da te prime u tu školu. Onda naravno kada već uđete tu, onda imate za B licencu imate 9 ispita koje morate položiti. Škola traje samo predavanje oko godinu dana u razmacima od prilike 2 mjeseca. Po tjedan dana se mora dolaziti. Plus to su jako velike, mogu reći i debele knjige koje treba pročitati, naučiti, i onda naravno dolaze ispiti, testovi gdje morate imati jedan određen prosjek, ocjena 4 da bi mogli ići na daljnju edukaciju. Ja sam to uspio, imao sam super ocjene na B, i tako da sam me onda morao sam između B i A praviti 2 godine praksu trenersku. Radio sam u međuvremenu u Tenis Borussia, prije toga u Kroaciji, Berlin isto pola godine, i tako da sam se onda upisao i ispunio uvjete za licencu. Evo sad sam pri kraju i te licence i nadam se, kao što sam rekao, imam još jedan ispit i mislim da ću u brzom roku i to završiti. Da li je to vrhunac što se tiče trenerskog školovanja ili postoji još nešto? Ne, nije vrhunac, postoji još jedna licenca, zove se u Hrvatskoj pro licenca, u Njemačkoj fusballera. Da bi došao do nje, morao bi sada 3 godine raditi ponovno, praksu skupljati, i onda ima jedan prijemni ispit gdje se moraju ispuniti isto razno razni uvjete i gdje je ljestvica malo više podignuta, i onda na kraju, na posljedku, ako te prime u tu školu, traje 3 godine školovanje, i onda to bi bilo to.
Možemo li govoriti o nekim brojkama, koliko trenera izađe sa tom A licencom u Akademiji Hrvatskog nogometnog saveza godišnje ili kako to ide? Pa to ide svake dvije godine, primaju samo 30 učenika, prijavi se možda njih 70-80, od tih 70-80 naravno koji ispunjava kvotu, prime ga i kao što sam rekao njih 30 se uspije upisati, a od tih 30 mislim procentualno da jedno 50% završi. Ovi drugi odustanu. Da se vratimo tenis Borussiji u Berlin, ovdje ste trener U19. Koliki imate kadar? Ja imam 26 igrača kadar, od toga 80% su mlađe godište, pošto juniori igraju sa dva godišta. I mogu reći da sam relativno kasno preuzeo ekipu i u ovako kratko vrijeme sam zadovoljan sa mojim poslom što smo sve do sad postigli. Koja je to kategorija, klasa natjecanja, dokle idete, diljem ovog sjevernog dijela Njemačke ili? Pa to je regionalna liga, regionalne lige imaju tri u Njemačkoj i iz te regionalne lige ulazi se u prvu Bundesligu, znači mi smo druga njemačka liga, sjevero-istok skupina. Najdaljnja gostovanja su Erfurt, Aue, Rostock, Jena. Uglavnom to su ti istočni klubovi, tradicionalni klubovi i liga je mnogo zahtjevna. Koji je u berlinskom rangu tenis Borussia klub? Možemo reći imamo Hertu, Union, ima li još netko veći od tenis Borussia? Pa što se tiče tog Jugendfuzbala, mislim da je samo Hertha Union ispred nas. Možda se može još Hertha Zehlendorf mjeriti s nama, ali po proizvodnji igrača u zadnjih 10 godina koliko je igrača izašlo iz tenis Borussije u velike klubove, mislim da se ne može niko mjeriti s nama. Zasigurno ovo je jedan uzrast iz koga proilaze sutra i budući prvotimci. Vi evo naglasili ste, došli ste ovdje kao stranac, ali sigurno klub cijeni vaše znanje. Pa ja sam, to već napomenuo, ja sam 7 godina u klubu, počeo sam od najmanjih, tako da sam imao razne i padove i uspone, ali sve što sam postigao, postigao sam radom na posljedku i kao što ste rekli, jako je teško kao stranac biti trener u drugoj njemačkoj ligi u juniorima. Ja sam to eto uspio, ali kao što sam već napomenio, svojim radom i zalaganjem i znanjem dali su mi tu funkciju. Kažete da trenirate svaki dan 5 puta tjedno, da li je to previše? Pa s obzirom protiv kakvih ekipa igramo u ligi i mi se mjerimo sa najvećim klubovima u Njemačkoj, mislim da je to čak i malo. Hertha BSC trenira isto 5 puta popodne, ali imaju još 3 treninga prije podne. Tako da negdje oko 8 do 9 treninga tjedno je optimalno za ovaj uzrast. U klubu ste znači sa bogatom tradicijom i velikom prošlosti. Naravno, klub je osnovan 1902. godine. Možete nam nabrojati neka poznata imena koja su izašla iz ovoga kluba kroz ovu povijest, a pogotovo evo zadnje dva desetljeća? Pa, klub je igrao 70. godine u prvoj njemačkoj ligi, tamo onda da bi 90. godina igrao u dva navrata u drugoj ligi. U ta vremena se neću vraćati, ali rećemo u zadnjih 10 godina ili zadnjih možda 6-7 godina iz kluba su izašli igrači ko Jeremy Boateng koji igra u Bayernu, onda Muhamed Bešić koji je bosanski reprezentativac igra u Evertonu, Charles Taki koji je igrao u San Pauliju, Ashkan Dejaga, alžirski reprezentativac, Enes Ben Hatira, reprezentativac Njemačke U21 i igrač koji je u zadnje vrijeme igra u Eintracht Frankfurtu, u Herti i tako razno raznih imena. Momentalno najjači igrač je Maximilian Filip koji igra u Dortmundu i to bi bilo to, ima ih još puno, oko 50 najmanje igrača igra momentalno u Bundesligi iz tenis Borussije. Nedavno su prije nekoliko godina bila i dva Hrvata, igrala su, bio je i Nenad Vučković među njima, a evo od ove sezone došao je novi trener Tomas Brdarić. Da li ste ga upoznali? Šta mislite, da li je to veliko pojačanje za tenis Borussiju? Pa moram reći da je Tomas Brdarić jedno veliko ime u Njemačkoj, njemački reprezentativac, igrač koji je igrao finale Champions lige. I naravno da je to napravilo jedan veliki odjek u medijima kada je on došao u naš klub. To je naravno izazvalo velike pozitivne reakcije i ja mu kao mome Hrvatu želim sve najbolje.
u Berlinu i drago mi je da je došao ovdje i želim mu jako puno uspjeha. Pratite često i igre hrvatske reprezentacije. Možemo reći nema utakmice gdje nije hrvatska reprezentacija igrala, a da vi niste bili, pogotovo ovih zadnjih desetak godina. Ovdje u Berlinu ste upoznali i Šimunića, i Lakića, i braću Kovač, i koji su ovdje samo igrali i boravili, da ne govorimo o drugim hrvatskim igračima. Možete li nam danas kao trener reći iz vaše perspektive što je to, kakva je razlika između hrvatskog i njemačkog nogometa? Hrvatska ima bolje talente, bolja imena, a evo Njemci uvijek imaju bolji uspjeh. Pa kod nas je razlika, ipak smo mi jedna mala zemlja koja u nogometu daje maksimum. U Hrvatskoj je, pošto ja polažem tamo licencu i to znam, uče nas da proizvodimo igrače, a u Njemačkoj uče trenere da usavršavaju igru. Znači oni ako igrača nemaju, oni ga kupe. A kod nas mi, pošto znate kakva je financijska situacija, mi ne možemo igrače kupovati, nek smo prisiljeni igrače proizvoditi. Tako da se u tome vidi ta razlika između njemačkog, španjolskog, talijanskog nogometa i rećemo hrvatskog i tog balkanskog nogometa. Koji je vaš trenerski moto? Evo, kako vi ovim mladima prenosite svoje znanje? Što od njih konkretno tražite? Pa na prvom mjestu je disciplina i nije samo nogometni razvoj u prvom planu, nego isto gledam da se igrači razvijaju mentalno i psihološki. Isto tako želim da imam igrače koji vode brigu o svojim suigračima, da ne dolazi do nekih svađa, prepirki, da jednostavno dišemo ko familija. Onda na posljedku kad to prilagodimo se tome, onda učimo nogomet tehnički rafiniran, taktički usavršen i to je moj cilj. Ja pogledam da, pošto sam ipak Hrvat, a igrao sam nogomet i trener sam u Njemačkoj, želim da napravim tu jednu mješavinu između njemačko-hrvatskog nogometa koji bi na posljedku onda trebao biti idealan nogomet za tu djecu. Hvala vam. Hvala vama i pozdrav Berlinskom magazinu.